Ovaj rukopis velikog formata, stvaran uz pomoć mastila, boja i zlata na papiru, nalazi se na samom ulazu izložbe. Ovaj primjerak je zasigurno jedan od najvećih i najtežih, ima oko 60 kg i zaista je vrijedan pažnje. Većina ovih rukopisa je stvorena za ukras i poklanjana džamijama i mauzolejima, kaže glavna kustosica Masumet Ferhad. Veliki broj izloženih Kur'ana dolazi iz Istanbulskog muzeja turske i islamske umjetnosti, a ostali su eksponati iz stalne kolekcije Freer i Sackler, Vašingtonskih galerija. Ova vrijedna umjetnička ostvarenja potječu kako iz sedmovjekovnog Damaska u Siriji, tako i iz Istanbula u 17. stoljeću. Neki su prebačeni u muzej čak iz grobnica otomanskih sultana. Stvoreni su za najmoćnije sultane koji su vladali u tim područjima. Tek nakon puno godina su dospjeli u ruke otomanske kraljevske obitelji, kaže gospođa Ferhad. Masuma Ferhad, glavna kustosica galerije Freer Sackler za islamsku umjetnost, kaže da, iako je tekst svakog primjerka Kur'ana identičan, oni se razlikuju u stilu i formatu. Umijeće i sposobnost umjetnika ih je pretvorila u jedinstveno umjetničko djelo. Imamo i rukopis poznatog kaligrafa Jakuta, koji je bio najvjerojatnije jedan od najvećih umjetnika kaligrafije u islamskom svijetu, živio je krajem 12. i početkom 13. stoljeća. Izložba prikazuje ljepotu kaligrafije i izuzetnu složenost naglašenih dekoracija koje su primjenjivali najraniji pisari Kur'ana. Saznajemo i priče vezane za pojedine rukopise, njihovih stvaralaca i originalnih vlasnika. Nadamo se da će posjetitelji ponijeti sa sobom neke detalje ovih priča. Neke prije svega zanima kaligrafija, a neki žele saznati više o određenim kaligrafima. Drugi su pak zainteresirani da saznaju više o iluminaciji ili naglašavanju detalja ili o samoj organizaciji izložbe. Nadamo se da će svatko naći nešto zanimljivo. Izložba Umjetnost Kur'ana je otvorena do 20. februara 2017. a nudi i dodatne izvore podataka i na svom websajtu koji posjetiteljima stoje na raspolaganju i u galeriji, a i na internetu.